Uskrsni zekon i ove godine nije zaobišao najmanje Našićane. No sada je sa sobom poveo prijatelje pa su na središnjem trgu organizirali zabavu koju će veliki i mali građani Našica još dugo pamtiti. Bilo je odlično i lijepo smo se zabavili, djeca su uživala. Jeste ugrabili koju čokoladicu? Jesmo, naravno. Stigli smo. Došli smo na ovaj događaj koji su pripremili mladi za mlade. I stvarno je ovo nešto novo u gradu Našicama i evo moje dijete uživa, nadam se da i sva djeca ovdje uživaju i evo hvala gradu Našicama što su nam to omogućili. Riječ je o prvoj velikoj uskrsnoj igraonici koju je osmislilo i na kraju organiziralo Našičko povjerenstvo za turizam i manifestacije. Vidimo iz priloženog da je uspjelo, da su mali Našićani i njihovi roditelji jedva dočekali, i bake i djedovi vidim, jedva dočekali ovako nešto, nismo još za Uskrs imali. Također nismo imali ni ovako ukrašen trg gdje smo evo uz pomoć volontera i članica Udruge Mladih Info uspjeli ovaj trg zašariti u bojama Uskrsa. Krajnjim rezultatom su iznimno zadovoljni, kao i samim odazivom građana. I što imamo veliku podršku grada, odnosno gradonačelnika, koji odobrava ideje mladih i evo, osluškuje i potrebe najmanjih do onih najvećih. A gradonačelnik ne samo da podržava, nego i prisustvuje ovakvim manifestacijama koje su za grad Našice od iznimne važnosti. Evo, danas mi je stvarno jako lijepo bilo čestitati svoj djeci okupljenoj, roditeljima, sugrađanima i sugrađankama blagoslovljen i sretan Uskrs. Evo u ovoj stvarno veličanstvenoj atmosferi i ono što mi je važno istaknuti da je evo po prvi put u Našicama u ovakvoj organizaciji jedno veselje među djecom. Stvarno evo jako sam zadovoljan sa ovim pomacima u našem gradu i prije svega s ovim zadovoljstvom koje iskazuju djeca. Čokolade su podijeljene, jaja pronađena, a malim Našićanima ostaje samo iščekivanje nove vesele manifestacije pune smijeha i radosti.